Prioritet Srpske je da se u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija donese nova rezolucija o Bosni i Hercegovini kako bi bio pokrenut proces zatvaranja kancelarije visokog predstavnika za BiH. Ovo je za Sputnik izjavio Obrad Kesić, šef predstavništva Republike Srpske u Vašingtonu, nakon što je delegacija Srpske prisustvovala inauguraciji Trumpa i Balovina. Kaže da veliko razumijevanje već postoji među ljudima iz kabineta novog američkog predsjednika, a za naredni period se očekuju i prvi zvanični sastanci. Iako je odlazeća američka administracija uspjela da spriječi da predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik prisustvuje inauguraciji Donalda Trumpa, ipak nije uspjela da spriječi da predstavnici Srpske prije i poslije inauguracije ostvare značajne kontakte sa članovima nove administracije. U svim kontaktima koje su imali iznosili su, naglašava Kesić, stavove da su Republika Srpska i Srbija spremne da imaju najbolje odnose sa novom američkom administracijom, kao i da je prethodna američka administracija sve učinila kako bi urušavala i oštetila Republiku Srpsku. U razgovorima sa ljudima iz kabineta Donalda Trumpa i članovima Kongresa jasno smo stavili do znanja da su naši prioriteti da se u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija donese nova rezolucija o BiH, a da se sadašnja stavi po strani kako bismo otvorili proces zatvaranja kancelarije visokog predstavnika za BiH. Dakle, najavili smo spremnost za saradnju i dali konkretne prijedloge i mislim da smo naišli na veliko razumijevanje i nivo spremnosti da se sa nama sarađuje, a prve zvanične kontakte sa novom administracijom očekujem već za 7 do 14 dana. Prema njegovim riječima dešava se upravo ono što se i predviđalo nakon izbora i Trumpove pobjede. Iako još treba raditi na nivou povjerenja koji se treba izgraditi između SAD-a i Rusije, Kesić navodi da se otvara prostor za Srbiju i Republiku Srpsku. U svim kontaktima koje smo imali ovih dana iznosili smo naše stavove da su Republika Srpska i Srbija spremne da imaju najbolje odnose sa novom američkom administracijom i da smo spremni da joj pomognemo tamo gdje mislimo da možemo biti od koristi, a to upravo jeste izgradnja novog odnosa sa Rusijom, s obzirom na to da i u percepciji, a i u realnosti, Republika Srpska i Srbija uživaju dobre odnose sa Moskvom. Prema Kesićevim riječima primjetna je promjena raspoloženja kada je riječ o spoljnoj politici SAD-a. Trump je uspio da ključni dio svojih glasača uvjeri da Rusija nije prijetnja, smatra šef predstavništva Srpske u Vašingtonu.